3 godine Regionalni centar zaštite okoliša Hrvatska radio na jačanju kapaciteta lokalnih samouprava za povećanje udjela biciklističkog prometa te promicanja korištenja bicikla u svakodnevnom prometovanju. Naglasak je stavljen na povećanje kilometara biciklističkih staza i stvaranje drugih uvjeta za nesmetano odvijanje biciklističkog prometa. Mnogi gradovi koji su sudjelovali na seminarima bili su vrlo aktivni i možemo reći da vidimo i po odazivu na ovo naše najbiciklističko natjecanje da su pokupili i dobili neke dobre ideje, da su dobili dodatnu motivaciju da se počnu baviti malo intenzivnije održivim prometnim planiranjem s naglaskom na biciklizam. Iako Zagreb broji nešto više od 200 km biciklističkih staza, to je s obzirom na broj stanovnika i njegove financijske mogućnosti, ali i duljinu prometnica relativno malo. Zagreb s obzirom na svoju veličinu, kapacitete, sredstva iz EU fondova, kadrove kojima raspolaže, puno toga radi na održivom prometu. Iako u samom biciklizmu doživljava dosta kritika s obzirom na neplansko, stihijsko, fragmentarno planiranje i izvedbu. S druge strane, postoje gradovi koji su u posljednjih 5 godina napravili mnogo kako bi se broj biciklista na ulicama povećao. Njih je Regionalni centar za zaštitu okoliša nagradio, a ti najbiciklistički gradovi su Velika Gorica i Karlovac. Mi u gradu imamo preko 35 km potpuno uređenih biciklističkih staza. Imamo oko grada Velike Gorice, što obuhvaća 42 naselja, imamo i nove prometnice, još dodatnih 100-tinjak kilometara biciklističkih staza. Dio je, usudim se reći, pola od toga je već označeno, a dio ćemo napraviti tijekom sljedećih nekoliko godina. Naši svi prostorni planovi, GUP i prostorni plan, dakle i ostali koji smo imali prometne studije, su respektirale ovaj biciklistički promet. Uveli smo obvezu, dakle, izgradnje biciklističkih staza, dakle, kod svih novih objekata, i to je onaj dio, dakle, koje smo mi, dakle, sigurno dobrom putu i napravili, i taj je dio što nas, dakle, vjerojatno i do ovdje došlo. Time njihovi napori ne prestaju, te najavljuju kako će se i sljedećih godina posvetiti razvoju uvjeta za biciklistički promet u svojim gradovima.